Saznanja da se državni tajnik Mile Horvat dan nakon požara u Osijeku susreo sa vlasnikom tvrtke Zvonkom Bedeom. Postoje li bilo kakvi posebni odnosi između SDSS-a i vlasnika te tvrtke? Bila je prva informacija, koliko sam čuo iz usta vaše novinarke, da sam to bio ja. Pa, evo ja vam sad kažem. Da sam pio kavu s nekim koga nisam ni vidio, ni čuo za njega, niti mi je na bilo koji način bio poznat do ovoga momenta. I to se čulo iz krugova, kao što mi je vaša novinarka rekla, visoki krugova gradske i županijske kuća, županijskih kuća u Osijeku. Ne znam otkud taj privid i ne znam zašto je potrebno SDSS uvlačiti u tu cijelu priču, kad on s njom nema ama baš nikakve veze. To što se državni tajnik Horvat, koji jeste član SDSS-a, ali ne kao član SDSS-a, ili ne kao neko ko na bilo koji način je komunicirao taj susret sa rukovodstvom ove stranke, u svojstvu državnog tajnika, čiji resor jeste zbrinjavanje otpada, između ostaloga, našao sa jednim od vodećih prerađivača da se raspita kako je stanje i što je na povratku kući, je li to dovoljno da se zaključi da SDSS ima neki ortakluk sa tim vlasnikom, ja bih rekao da nije. Ali s obzirom na načine zaključivanja, s obzirom na paranoidno i zlonamjerno stanje duha koje postoji, pa se prenosi i na medije, onda dopuštam da je to naravno moguće, ali se s tim ne slažem. I nema nikakve osnove da se SDSS dovodi u vezu sa tim. Osim činjenice da je u toj firmi radi značajan broj pripadnika srpske zajednice iz okolnih osječkih naselja i izvan osječkih naselja, što je, koliko smo čuli, smetalo neke ljude. Zašto ih je smetalo, ne znam, ali budući da neke smeta i ćirilica na grobnom, na nadgrobnom spomeniku, onda me ne čudi da neke smeta što u nekim firmama ima nešto veći broj pripadnika srpske zajednice koji rade kao obični radnici, pa onda preko toga dovoditi SDSS u vezi sa tom firmom, to je naprosto, kako bih rekao, lov na vještice. Ali s obzirom na to da je SDSS podugo vještica u ovoj zemlji, samo izvolite. Ja zaista ne znam gdje ste vi to našli da neko lovi vještice, niti sam ja spomenula ljude koji tamo rade. Ja sam vas pitala jedna za informaciju da ste državni tajnik za okoliš sastao. Kakve su informacije nakon tog sastanka koje niko nije javno izvijestio? Vi ćete razumjeti da iz te tvrtke već zapravo danima postoji određena ugroza građana Osijeka i okolice. Zanima me, postoje li informacije nakon tog sastanka koji državni tajnik za okoliš iz redova SDSS-a imao, a nije javno objavio, koje bi ukazivale na bilo kakav problem. Ova cijela priča koja je proizašla nakon mog pitanja mi zaista nije jasna. Meni je prilično jasna i od tuda nesporazum. Dakle, vi pošaljete novinarku koja mene pita u subotu ujutro da li sam ja u petak pio kavu sa vlasnikom kave, sa vlasnikom tvrtke, jer sam tamo viđen. I da su to informacije iz izvora koje sam vam rekao. Dakle, ja ponavljam još jednom. Ako je netko vidio tada državnog tajnika Horvata da pije kavu, pa je državnog
tajnika Horvata pretvorio u mene. A što da vam drugo kažem nego ovo što sam rekao? Ali državni tajnik jest bio kao da zastao. Ja vama govorim sada o dvije razine stvari. Ja sam vas dobro čuo i odgovorit ću vam još na to. Vi mene ne želite čuti. Vama je svejedno što neko kuje zavjeru. Vama je svejedno što netko SDSS želi dovesti u vezu sa tim slučajem i naštetiti SDSS-u, povezujući ga sa jednom ogromnom štetom koja je učinjena, pod kojim okolnostima ne znamo. Vama je to irelevantno, meni nije irelevantno. Meni je irelevantno da li su političke snage, oprosti, bez obzira kuda dolazile, štitile nezakonito postupanje koje je sada rezultiralo ogromnom štetom po građane Osijeka. Evo, to mi je relevantno. Dakle, niti SDSS, niti državni tajnik nisu bili u mogućnosti po svojim pozicijama, ni u Osijeku, na nivou grada, ni na nivou županije, ni na nivou države, utjecati na bilo koji način ili donositi odluke kojima bi se moglo pogodovati ikome u Osijeku, pa i rečenome vlasniku. To što se državni tajnik našao privatno sa vlasnikom je nešto što je on raspravio i objasnio i razgovarao s kim je trebao. A već prije toga je krenula kampanja o SDSS-u, uključujući i vašu televiziju, uključujući i vašeg novinara, koji nije pitao za državnog tajnika, nego za SDSS-u. Dakle, vi s pravom trebate pitati i brinuti o utjecajima. Ja s pravom trebam braniti stranku od zlonamjernoga istjerivanja vještica i dovođenja SDSS-a sa nečim s čim on veze nema. Vi to ne želite čuti, ja sam vas čuo i uredno vam odgovorio.